Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobar dan. Totalni užas popodne u Zagrebu. Nezapamćena oluja ostavila iza sebe dvojicu poginulih, dosta ozlijeđenih i veliku materijalnu štetu koja se tek treba zbrojiti i sanirati. Na dvojicu poginulih muškaraca prema prvim informacijama pala su stabla. U kabini dizalice koja se srušila na jednom gradilištu bio je vozač. Njegovo stanje prema prvim informacijama nije po život opasno. Naši reporteri Dino Goleš, Ivan Čorkalo i Sara Duvnjak su na terenu. Donijet ćemo posljednje informacije o stanju nakon oluje. Sve službe su na terenu. Evo najprije slike užasa koji je sve šokirao. Apokaliptični prizori u metropoli. U 15 minuta nastao je potpuni kaos. Oluja je nosila sve pred sobom. Prema prvim informacijama dvije su osobe poginule. Ima i ozlijeđenih. Nema kvarta u Zagrebu koji nije pretrpio štetu. Prvi put tako olujno. Nisam doživio nikad tako. Strašno. Strašno. To je u sekundi. Naprosto ne može čovjek vjerovati da tako nevrijeme može učiniti takvu ogromnu štetu. Potpuni kolaps i u prometu. Ceste su potopljene, tramvaji ne voze, gradom sviraju sirene hitnih službi, automobili po drvećima. Ulice su se doslovno pretvorile u rijeke. Sve hitne službe izašle su na teren, mole građane za strpljenje i poručuju da zovu samo u hitnim slučajevima, odnosno ako se radi o životnoj opasnosti. Imamo i dalje spašavanja u tijeku, tako da to je jedna najbitnija informacija. Druga najbitnija informacija je da molim građane da, ukoliko je to moguće, ostanu u svojim domovima ili u svojim uredima. Teško mi je reći, ali dosta me podsjeća na ovu situaciju oko potresa, da nevjerovatno koliko se kao što se brzo dogodilo i posljedice su vrlo, vrlo slične potresu koji je pogodio Zagreb. Nevrijeme je pogodilo i druge dijelove Hrvatske. Zapravo očekivali smo da se ovako nešto može dogoditi jer su svi parametri još jučer ukazivali na moguće potencijalno veliko nevrijeme u središnjoj Hrvatskoj, možda nešto kasnije nego što se dogodilo, ali to ne znači da i večeras i noćas isto tako neće biti uvjeta za nešto slično. Štete će se tek zbrajati.